kaže Peća Grbin da treba dati nagradu za skidanje gaća, neki su i jučer su bile neke takve izjave. Kako ste vi to doživjeli? Pa gledajte ovako, ja sam do sada bio župan. Bio sam u dva mandata ovdje u Saboru sjedio i vodio sam i odbor za ratne veterane i mogu reći da su ljudi koji su tada u tim sazivu sjedili, a sjedili su u ovoj strani gdje je oporba uglavnom, su bili puno kulturniji, puno ozbiljniji i konkretniji u obavljanju svojih zadatka i svoje zadaće, a to je predstavljati ljude koji su glasali za vas. Formulacije, teze koje oni iznose, prvo su lažne, neki oni su izrekli čistu laž. Drugi vas pokušavaju vrijeđati, treći vas pokušavaju omalovažiti. Žao mi je što smo na tako niskoj razini sa politikom u Hrvatskoj i politikom u Hrvatskom saboru. Sad u biti razumijem i predsjednika Hrvatskog sabora i saborske zastupnike Hrvatske demokratske zajednice, koalicijskih partnera, koliko u biti je teško sjediti i svakodnevno slušati praktički stvari koje su uvredljive, koje su ponižavajuće, i koje kad gledate to sa strane i kad gleda netko televiziju, da li je to Osijek, u Splitu, Dubrovniku, u Puli, netko ko ne zna i ne pozna situaciju unutar toga, osjeća susramlje kad sluša takve ljude i takve izjave. O Peđi Grbinu neću ništa niti govoriti, niti svim onima koji su bili govorili, sami svojim izjavama su sve rekli, moj CV, moj životopis je jasan, definiran, on je pokazan i ja sam ga javnosti prikazao, neka prikažu oni, neka usporede šta su učinili, šta su radili u svom životu, u svojem proteklom razdoblju svog radnog vijeka, ako ga uopće imaju, šta su učinili za ovu državu, šta su učinili za ovaj narod, koliko iza njih stoji projekata, koliko iza njih stoji uopće izbornih pobjeda na kraju krajeva i tko su uopće oni, i na taj način možda da ipak samokritično ipak sebe pogledaju i onda počnu kritizirati i nekoga nazivati onako kako su oni nazvali ili karakterizirali mene. Razumijem jednu samo stvar i to je mi olakotna okolnost iz moje perspektive, to je da su izbori vrlo blizu, borba je za svaki glas, ne biraju se apsolutno sredstva, i evo, možda je to razlog čega su ipak malo tako van kontrole. Ali